neka to, neka to kažu da je to što, to što ona govori, govori dakle osoba koja je totalni insider, nisam nikad čuo za tu osobu. Zašto govori? Možda je netko kupio, možda radi za SDP ili za Most, ili za Nina Raspovića koji je moj potrčak. Dakle, to je posao za DORH i to je ozbiljan posao. Ti navodi koje si je gospođa dala za trud napisati i odneti u DORH su nešto čemu treba naprosto posvetiti pažnju i vidjeti. Tko tu govori istinu, ako je pola onoga što ona rekla istina, to je razlog za pad vlade. Ako je pola onoga što je rekla istina. Imate predsjednika sabora koji zivka tada državnog tajnika u ministarstvu imovine, sada glavnog tajnika HDZ-a, Plenkovićevog prijatelja, odrasli su stan do stana, nek sada. Znam zato što je četvrti stan od toga moja familija. Dakle, stan do stana, cijeli život. Nije si mogao naći bližeg suradnika nego ono, ono gdje je najsigurnije, rođa. Čije matere su iz istog sela. Ili čača i matere. Tog čovjeka, dakle, zove predsjednik sabora, da se raspituje za neki poslovni prostor u centru grada koji ima u najmu njegov prijatelj. Šta je to? Je to posao predsjednika sabora? Jesi to smije raditi? Tko te tjera da uzmeš državni prostor u najam? Kako uopće ideja da posreduješ ime nekoga koji je najmoprimac u državnom prostoru? To je posao odvjetnika za tarifu. I to je vrlo delikatan posao. Tko god ima državni prostor u najmu, a to je u pravilu privilegirano jer je jeftinije, nek plaća ili nek se nosi. Ne, nego HDZ-ovci interveniraju. Gledajte, ljetos je predsjednik sabora dokazano, dakle, bio u situaciji u kojoj je zbog nekog poziva, nekog sprdala, nekog prankera, koji ga je nazvao pa je pitao je li tu gospodin i upotrijebio je nadimak koji je plebiscitarno prihvaćen u hrvatskom puhu, policija je došla po čovjeka. Došla je policija po čovjeka. No, sjećamo se toga. Je li to zlouporaba?